će biti projekcija filma, molimo vas da siđete svi s bine dok traje taj kratki program koji će trajati možda 10-15 minuta. A onda će započeti sveta misa, budući da ima puno svećenika, više nego što smo očekivali, molim vas da oslobodite prve dvije grupe u prvom redu i druge dvije grupe u drugom redu za predstavnike vlasti. A sada najavljujem, ako je spremno, dakle, kao što sam rekao, mi ćemo slikom i riječju predočiti vam sve ono važno što se dogodilo u proteklih godinu dana. Dogodilo se puno toga, počem od pronalaska posmrtnih ostataka drvarskog župnika Valdemara Maksimilijana Nestora i drugih hodočasnika koji su doduše ekshumirani prije 10 godina iz jame Trubar, iz jame Golubnjača kod Trubara, ali su njihove kosti bile dugo godina u identifikacijskom centru Šejkovača kod Sanskog mosta. Prošle godine, evo, Banja Lučka biskupija uspjela je dobiti te posmrtne ostatke i dolično sahraniti naše drvarske mučenike po kršćanskom obredu. I taj sprovod bio je prošle godine u 11. mjesecu na groblju Svetog Marka u Banja Luci. Obred sprovoda je predvodio banjalučki biskup u zajedništvu sa svim svećenicima biskupije, drvarski župnik Nestor i ubijeni drvarski hodočasnici privremeno su pokopani u svećeničku grobnicu na groblju Svetog Marka i čekaju bolja vremena kada ćemo ih moći sahraniti ovdje u Drvaru. Evo, vi ćete vidjeti slike, slajdove, same jame Golubnjača, zatim delegacije banjalučke biskupije, državne delegacije koji su posjetili jamu, stručnjake koji su vršili ekshumaciju i evo sam obred sprovoda. A tekstualni dio izreći će monsignor Anto Orlovac, naš biskupijski vikar za mučenike, jedna od najzaslužnijih osoba, evo, što se danas spominjemo, ne samo drvarskih mučenika, nego i mnogih drugih mučenika naše biskupije. Pa ako je sve spremno, tehnika, ja najavljujem monsignora Orlovca da preuzme riječ. Dok se tehnika sprema, sve vas srdačno pozdravljam. Najprije jedna napomena. Obično se govori o drvarskim učenicima, podočasnicima, zajedno sa župnikom Nestorom. Međutim, treba imati na umu da je veći broj žrtava i učenika iz Drvara koji nisu bili na tome hodočašću, koji su dakle odavle iz Drvara toga dana 27. srpnja 1961. odvođeni na lokacije gore iznad Drvara Kamenica i tamo su ubijani, i znamo, za dvije velike masovne grobnice, odnosno jame u kojoj su oni bacani. Tako da ne bude zabune, jer se koji puta govori o tim hodočasnicima kao o jedinim stradalnicima drvarske grupe. Znači, skupina hodočasnika za koju ne znamo koliko je velika bila, to su oni čije kosti smo imali prilike pokopati u Banja Luci, a za veliki dio stradalih, dakle učenika ove drvarske župe, njihove kosti još uvijek nisu pronađene i one, nažalost, još uvijek nisu dostojno pokopane. Ovo što ću sada iščitati u biti je oproštajni govor, odnosno prikaz koji sam izrekao upravo na tome sprovodu 19. studenog 2014. godine. Stavio sam unutra one osnovne podatke koje su ovako jednom kratkom prikazu mogu iznijeti. Vjerujem da će nam to svima biti
dobra informacija i od pomoći. Ja ću to polako čitati, tehnika kako stigne. U uvodu sam kazao kako vjerujem da ovakvom sprovodnom ispraćaju još nismo mi sudjelovali, ni mi svećenici koji smo toliko sprovoda imali. Naime, kad su ti ljudi čije kosti smo tada pokopali 19. studenog prošle godine, s dužnim pijetetom i poštovanjem, kad su oni umrli, malo tko od nas je bio i rođen. Jer je to bilo prije više od 73 godine. Nikoga nije bilo na sprovodu, naravno, ni od njihove rodine. A svi su umrli nedužni, nasilnom smrću, 27. srpnja 1941. Ko su oni? Za većinu od njih ne znamo, nažalost, njihova imena. Po mjestu pronalaska njihovih kostiju i po nekim okolnostima znamo da se radi o drvarskom župniku, velečasnom Valdemaru Maksimilijanu Nestoru i njegovim župljanima, hodočasnicima, koje su takozvani ustanici, tada su još četnici i gerilci, kasniji partizani, još nastupali zajedno. Dakle, oni su ih izveli iz šumskog vlaka na povratku iz hodočašća Svetoj Ani u Kosovo kod Knina i u Drvaru kod Drvara ubili kod jame Golubnjaka i bacili u nju. Kasnije su, nažalost, nalijepili etiketu, proglašavali su i ustašama, bojovnicima i ne znam kako sve još, samo da bi spriječili i sam spomen na njih, jer ih se nije smjelo ni spominjati, i da bi tako bio prikriven njihov zločin. Kao što znate, taj dan su pola stoljeća nametnuli kao dan slavlja, dan ustanka, i to i u Bosni i Hercegovini i u Republici Hrvatskoj. A toga su dana prvi stradali nedužni hodočasnici. I zato slaviti taj dan na taj način zapravo znači odobravati, hvaliti i slaviti zločin. Protiv toga vrište kosti nedužnih žrtava koje su sabrane i u šest sabrana sahranjene na Banjalučkom katoličkom groblju Svetoga Marka. No mi kao kršćani vjernici ne želimo se baviti ubojicama ili njihovim hvaliteljima. Zato su zaduženi drugi. Uostalo, većina od njih je već odavno morala položiti račun pred pravednim i nepodmitljivim sudcem Bogu. Htjeli su oni sakriti taj svoj zločin, kako vidjesmo, da Bog to nije dopustio. On je baš htio to otkriti, a njegova je zadnja. Naime, gotovo 62 godine nakon njihove smrti, zapravo uskupno pronađene su kosti župnika Nestora i njegovih župljana, a da one kao takve zapravo i nisu bile krave. Naime, 3. lipnja 2003. godine Federalna komisija za nestale osobe Federacije Bosne i Hercegovine vršila je ekshumaciju jame Golubnjača u Drvaru kod Drvara, tražeći žrtve iz ovoga najnovijeg, dakle domovinskog rata. Komisija je 7. prosinca 2004. uputila dopis biskupskom ordinarijatu u Banju Luku u kojemu stoji da je, ovo sada citiram doslovno, dana 3.6.2003. godine Federalna komisija za nestale osobe započela ekshumaciju prirodne jame Golubnjača u Drvarima kod Drvara. I tada je, piše doslovno, iz jame izvađeno 17 nekompletnih tijela na kojima se po procjenama vještaka odmah vidjelo da ne potiču iz perioda 1992. 1995. dakle iz ovoga najnovijeg rata. Dalje se veli, izvršena je radioizotopska analiza u Londonu kojom je utvrđeno da se radi o tijelima starijim oko 70 godina.
Dakle, tražili su žrtve iz Domovinskog rata i pronađene su dvije žrtve, a evo 17 je onih iz razdoblja starijih 70 godina. I zatim se u tom dopisu iznosi pretpostavka da su to kosti koje potiču iz Drugog svjetskog rata i vjerovatno pripadaju svećeniku i grupi Hrvata iz Drvara koji su prema knjizi jednog partizanskog komandanta likvidirani 1941. godine. Dakle, dva neovisna ispitivanja, naše ovdje domaće i londonsko, pokazala su da je bez sumnje riječ o kostima umrli upravo u vrijeme početka Drugog svjetskog rata. Naravno da smo mi kao biskupija, na čelu s našim biskupom monsinjorom Komaricom, od početka bili vrlo zainteresirani i pratili te radove. Odmah smo poduzeli što smo mogli, da nađemo grobove Nestorovih bliskih srodnika, dakle toga župnika, jer živih više nažalost nema. Kako bismo iz njihovih kostiju mogli uzeti uzorke za DNK analizu. To nažalost nismo uspjeli, jer oni više, naime, ti grobovi više ne postoje. A nema više ni bliskih srodnika, ostali žrtvi. Mi smo dakle pokopali posmrtne ostatke po ukupno 15 osoba, a jedan izdvojeni lijes je onaj za koji je jako pretpostavka da su to po nekim oznakama i nekim nalazima, da su to upravo kosti župnika Valdemara Maksimilijana Nestora. To je, moramo to odmah jasno kazati, jedna vrlo jaka i utemeljena pretpostavka, dakle sigurno je da su to kosti od župnika i njegovih hodočasnika. Ali pojedinačna identifikacija koje kosti pripadaju koje osobi, nažalost nije moguća iz ovoga što smo rekli. Upravo ta traganja, kao i promjene u komisiji za ekshumaciju, dovela su do dugog razdoblja od ekshumacije do pokopa, kako je malo prije župnik rekao, dakle ekshumacija 2003. a pokop 2014. Nije da kako ovdje ni moguće, ni mjesto dalje se baviti ovim izlaganjem koje bi bilo vrlo zanimljivo analizirati, nego se želimo dostojanstveno, evo onda oprostiti, a danas prisjetiti tih i svih drugih nedužnih žrtava naših mučenika, moliti za njih Božje milosrđe i konačno moliti i zahvaliti Bogu da su njihove kosti u našoj svojoj godini, gdje će čekati danas krsno učenje. Samo to ispod držište. Nekoliko riječi još i o župniku Nestoru. Valdemar Nestor, župnik Drvara u to doba koji je mučenički završio svoj život, rođen je kao drugi od četvero braće od roditelja Antona i Julije rođene Hefner 12. prosinca 1888. u mjestu Brodi, župa Krinki, to je danas biskupija Radom u Poljskoj. Koliko znamo, sestara nisu imali, a majka im je morala umrijeti još dok su bili u Švedskoj. Nažalost, toga podatka točno ga nismo uspjeli naći. Godine 1903. obitelj Nestor preselila se u Bosnu, u okolicu Banja Luke, a Valdemar je stupio u samostan trapista Marija Zvijezda, odnosno u njegovu sirotinju. Kad je i sam odlučio postati redovnikom trapistom i svećenikom, dobio je redovničko ime Maksimilijan. Dakle, krsno mu je ime Valdemar, a redovničko ime Maksimilijan. On se kasnije potpisivao uglavnom kao Valdemar, ali često se koristi i jedno i drugo ime. Dakle, Valdemar, Maksimilijan, Nestor. Svećane redovničke zavjete položio je 1911. Svoj studij završio je u samostanu Marija Zvijezda, jer su imali svoje vlastite profesore, odgojitelje u Banja Luci danas, odnosno na Banja Luke u ono vrijeme.
2. veljače 1917. bio je zaređen za svećenika, zaredio ga je banjaluški biskup Fraj Jozo Garić. Međutim, odmah nakon ređenja, čini se da je zapravo zaređen prije toga, morao u vojsku kao bolničar, jer je trajao prvi svjetski rat. Zbog toga kao svećenik je služio u toj bolničkoj četi i nešto kraće, kraći rok. Po povratku u samostan obavljaju važne službe učitelja i ravnatelja sirotišta u Trapistima, a zatim 11 godina bio je kućni ekonom toga u to vrijeme velikoga samostana. Zbog nekih okolnosti nesporazuma za koje on sam nije bio kriv, napustio je red i 1931. godine prešao je među svećenike banjaluške biskupije. Otada je 5 godina, od 1931. do 1936. bio kapelan u Ljubučiću u Livanjskom polju, a onda je preuzeo župu Bosanski Petrovac Drvar. Uzorno je svećenički djelovao, uživao poštovanje ne samo svojih vjernika, nego drugih, jer je bio čovjek širokih pogleda i otvorena svećeničko srce. U župi je upravo u godini stradanja, dakle 1941. u Korizmi, dakle u rano proljeće, imao pučke misije sa vrlo dobrim odzivom vjernika. Moglo bi se kazati da je ta župa zapravo obavila jedne vrste duhovne vježbe prije svoga stradanja u toku, evo, nakon svega 2 mjeseca. Po stradanju župnika navodim samo 2 dopisa iz uprave biskupije u Banja Luci koje je potpisao sam biskup Garić. Dakle, ovo je iz vremena od oko godinu i pol nakon što se to dogodilo, dakle, nakon učeničke smrti, dok je još sve bilo prilično svježe. U prvom pismu, 28. prosinca 1942. stoji o župniku nešto. Pozvan od župnika u Kninu, 25. srpnja 1941. pošao je Nestor onamo da na svetkovinu Svete Ane 26. srpnja drži svečanu misu. Tada je bio onaj svečani propovjednik. Tih dana planuo je ustanak u Drvaru. Stoga su župnik iz Knina i drugi prijatelji savjetovali da ostane ovdje dok se situacija ne raščisti. Međutim, kako je 27.7. bila nedjelja, da ne bi njegovi župljani ostali bez svete mise, on je krenuo iz Knina jutarnjim vlakom prema Drvaru. Na stanici Truba pobunjenike se napali vlak, njega su izvukli iz vlaka, odveli i nedaleko stanice umorili. Što ovdje piše ovom dopisu, nije bio sam nego svi oni koji su se našli u vlaku. I dalje zaključuje biskup u dopisu, kao svećenik bio je vrlo revan, a kao čovjek u svemu i prema svakome bez razlike vjere ispravno. Zato je bio kroz svih obljubljen, visoko cijenjen i poštovan. Toliko od opisu. I vjerujem da je to bio jedan motiva uz onaj glavni da vjernici nedjeljom ne ostanu bez svete mise, što se on uputio iz Knina natrag, iako je čuo da se već u Drvaru nešto ružno dešava i da takako postoji i opasnost po njega. A u drugom dopisu od 20. siječnja 1943. stoje gotovo identične ove riječi uz napomenu da su ti krajevi, dakle Drva i svi krajevi ovdje, pod vlašću pobunjenika, pa da zato nije bilo moguće tragati za njegovim župnikovim i ostalim mučenika kostima. Dakle, nije bilo moguće tražiti, ekshumirati i onda ih dostojno pokopati. Kao što vidimo, ostale su do 2003. godine u toj nesretnoj jami. Biskup Garić, to znamo i iz drugih dopisa, ali iz ovoga, smatrao da je pravi kršćanski mučenikom. Evo, budući da ovi ljudi, župnik i njegovi vjernici, zaista nikome nisu nikakva zla učinili, niti bilo kakvoga povoda dali,
a umrli su pravedni, da pa će župnik Nestor je svjesno riskirao svoj život iz vjernosti prema svome svećeničkom poslanju, a ubijeni su iz mržnje na njihovu vjeru, a oni pak umrli iz ljubavi prema toj svojoj svetoj katoličkoj vjeri, imamo ih pravo i dužnost smatrati pravim kršćanskim učenicima, a crkva će, vjerujemo o tome, u svoje vrijeme reći i svoje službeni pravorijek. Što to znači? To znači da ih smatramo učenicima, njima se možemo i u svojim privatnim molitvama i trebamo utjecati u njihov zagovor, a crkva običava uvijek provesti vrlo strog i dug postupak da se utvrdi njihovo učeništvo, da to bude bez ikakve dvojbe, bez ikakve ljage, i uvjereni smo da će pogotovo ovi mlađi dočekati dan kada će župni Nestor i drvarski učenici doista moći biti čašćeni i posebnom liturgijskom svetovinom. Hvala vam na pozornosti. Evo, imali smo malih tehničkih problema sa kadrom, pa nismo mogli pustiti kratki film, ali evo, tajnik kaže da će nastojati nakon svete mise, kad sredi taj kabel, da ćemo pokušati pustiti taj film od 8 minuta. Vi sad možete vratiti klupe, sad će započeti sveta misa koju predvodi vajdaluški biskup Franjo Komarica u zajedništvu sa pomoćnim biskupom i drugim svećenicima. Čarafiš, oni puno stegu se od tebi. Ovo sad recimo ovdje gledaš tamo kad oni dolaze sa ovdje. Ako podigneš, ti drž se i lagano vrtiš nivo desno.
za četvoricu svećenika Banjalučke biskupije žrtava Drugog svjetskog rata, Valdemara Maksimilijana Nestora župnika u Drvaru, Jurija Gospodetića župnika u Bosanskom Grahovu, Krešimira Barišića župnika u Krnjevuši i Ante Vujlovića župnika u Gumjeri. Pozdravljam sve vas, dragi gosti, koji svojim dolaskom i molitvom doprinosite očuvanju spomena na sve naše mučenike. Pozdravljam naše biskupe, predvoditelja današnjeg mistog slavlja, banjalučkog biskupa monsignora Franju Komaricu i njegovog pomoćnog biskupa banjalučkog monsignora Marka Semrena, zajedno sa evo brojnim svećenicima banjalučke biskupije. Pozdravljam svećenike, na poseban način naše Franjevce iz Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja za sjedištem u Splitu, fra Stipana Matića župnika u Siveriću, koji već 14. put zaredom pod očastom Drvar, i fra Ivana Lukača župnog vikara iz Knina, kojim zahvaljujem što sam jučer u svetištu Svete Ane u Kosovu kod Knina mogao slaviti svetu misu na istom mjestu gdje ju je slavio i moj predčasnik župnik Valdemar Maksimilijan Nestor. Pozdravljam sve vas, dragi vjernici, vas iz daleka koji ste došli iz brojnih župa u Republici Hrvatskoj, kao što su župljani iz Svetog Ante u Kninu, evo njihov župni zbor danas će uzveličati pjesmom ovom istom slavlje na čelu sa sestrom Ivanom, zatim brojnu skupinu župljana iz Siverića,
Dopustite mi posebno pozdraviti maloga Karla Ramljaka koji ima 9 godina, a 7. put zaredom dolazi u Drvar na obilježavanje dana mučenika. Zatim drugi vjernike iz Drniša, Primorskog Dolca, Zagvozda i drugih župa Republike Hrvatske, iz župa Mostarsko-duvanjske biskupije, te naše vjernike iz Banjalučke biskupije, na poseban način veću skupinu vjernika iz župe Bosanskog Rahova. S osobitom radošću pozdravljam jednu brojnu skupinu mladih, njih 60, iz župe Svete Tereze u Madridu, zajedno sa svojim svećenicima Marijano José Funchal i Jorge Raul Vargas. Oni su s nama ovdje već 3 dana i boravit će do petka. Zajedno s našim mladima ovdje su na jednom takozvanom duhovnom radnom kampu, gdje kroz molitvu, druženje i rad, evo, osjećamo ljepotu katoličke crkve, jedinstva, brojnih naroda koji različitim jezicima slave istoga gospodina. Queridos amigos de España, os saludo fraternamente. Vuestra presencia aquí en Drvar, hoy y en estos días, es un signo de vuestro amor y solidaridad con nuestro país y nuestro pueblo, y también un signo de la belleza y fuerza de la Iglesia Católica en el comunión de las diferentes naciones. Gracias por todo y que Dios os bendiga. Pozdravljam predstavnike vlasti, tu je s nama predsjednik vlade, ne vidim ga, ali tu su njegovi ministri iz vlade Herceg-Bosanske županije iz Livna i druge predstavnike hrvatskih političkih stranaka Herceg-Bosanske županije, te predstavnike drugih javnih poduzeća i udruga. Ovdje ističe naše dvije udruge, Hrvatske Don Juraj Gospodinetić iz Grahova i po prvi put Hrvatska udruga iz Drvara, Hrvatski pleter, koja će danas biti domaćin memorijalnog nogometnog turnira Čast naših mučenika. I na koncu pozdravljam sve vjernike župe Drvar koji su na bilo koji način doprinijeli ovoj komemoraciji. Evo, molitveno sjećanje, kako stoji u ovoj knjižici, nije niti smije biti pozivanje na mržnju ili na osvetu, nego molitva za pokoj duša tih žrtava i čuvanje spomena na njihov život i smrt. Kao kršćani, mi molimo i za one koji su počinili zlo, da im se Bog smiluje i da ih obrati, i želimo i molimo da se ubrza dan kada ćemo barem neke od tih žrtava koji su pravi kršćanski mučenici ubijeni iz mržnje na vjeru, vidjeti na oltarima od crkve službeno proglašene uzore ljubavi prema Bogu i bližnjemu, koji su za te ideale žrtvovali svoj vlastiti život. Oče biskupe, molim vas da započnete predsjedati ovim ministru slavnim.